Dame i gospodo, Zagrebčanka godine je Mirela Čavajda. Hvala svima vama, hvala Gradu Zagrebu na ovom divnom priznanju, kao i svim udrugama i organizacijama koje su bile uz mene, svim građanima koji su me podržali i prepoznali ovu temu kao izrazito važnu. Hvala mojoj familiji, cijeloj i prijateljima jer oni su bili moja najveća podrška. I ovu bi nagradu prije svega posvetila svom sinu Grbi koji će u mom srcu živjeti vječno. Svim majkama i obiteljima koje su pognute glave i šutke prošle kroz možda najteže trenutke u svojim životima i će ih proći i neka od sada bude lakše svima. Hvala.